Polina Novaković, studentica sa diplomskog studija Filozofskog fakulteta u Zagrebu, će nam održati predavanje putevima digitalnog kolonijalizma i borbe protiv njega. Hvala na predstavljanju. Dakle, moje ime je Nikolina Novaković, studentica sam, apsolventica diplomskog studija etnologije, kulturne antropologije i italijanistike. Na današnjem izlaganju objasnit ću vam puteve digitalnog kolonijalizma i borbe protiv njega. Svoje izlaganje podijelila sam u nekoliko poglavlja, dakle, općenito o digitalnom kolonijalizmu i kontroli informacija, postkolonijalizmu, njegovim teoretičarima, metodama i ciljevima, te sam se usmjerila na Afro-Cyber Resistance pokret i objasnit ću utopiju interneta kao mjesto slobode. Kao polazište svog rada uzela sam video esej Tabithe Rezer, umjetnice koja se bavi dekolonijalnim iseljenjem. Dakle, rođena je u Francuskoj, odrasla u Parizu i živi u Johannesburgu, te u jednom od svojih radova predstavlja podmorske transatlantske kablove koji povezuju Novi svijet, tj. Ameriku i Afriku, te u svom radu otkrila paralelizam između podmorskih linija koje prati internetska infrastruktura i putanja koja je pratila trgovina robljem. Dakle, vidimo ovdje da se radi o perspektivi digitalnog kolonijalizma, te ona postavlja pitanje ko profitira na našim podacima i tragovima svih korisnika društvenih mreža. Dakle, to je esej iz 2017. godine. Vidimo na slici, dakle, te putanje i kako se naše kretanje na internetu neprestano prate, kao i metapodaci. A ti metapodaci se zatim prodaju, te tako zapravo besplatno radimo za sustav. Dolazi do eksploatacije i izrabljivanja, što se veže uz pojam kapitalizma nadzora. Rezer ističe da smo postali cyber robovi, te da širenjem interneta nije došlo do globalizacije kulture, nego ozapadnjivanja, te da je internet još jedan od alata kulturnog imperializma. Cilj moga izlaganja je analizirati diskurs i metode ove umjetnice i drugih sličnih afričkih umjetnika u borbi protiv digitalnog kolonijalizma, te ih povezati s teorijama postkolonijalizma, predstavnika Edvarda Seida, Franca Fanona, Homija Babe i Beatrice Spivak. Dakle, Rezer navodi da je internet homofobno, transfobno, manipulativno mjesto, da je alat nadzora, propagande, cenzure i kontrole. Iako se predstavlja da promiče otvorenu raspravu za sve, da je dostupan za sve, zapravo samo producira zapadnjačke, rasne, ekonomske, političke, kulturne i druge dominacije. Promiče zapadnu hegemoniju i istire mozga. Ovo je dakle isječak iz videa, te Rezer govori da je voda jedan važan element u tim putanjama, te da ona pamti sve te puteve i prenosi. Dakle, ovaj video esej bio je izložen u Pomorskom muzeju u Rijeci
Pustosica Inke Arvis je ovo objasnila. Dakle, dolazimo do pojma kapitalizma nadzora. To neprestano praćenje kretanja i metapodataka, što vjerujem da svi znate. Dakle, do koje to mjere ide i zapravo te reklame koje vas prate, oglasi, zapravo prilagođavaju se vama, ali u isto vrijeme vi radite za njih i tada oni znaju što vam prezentirati. Do koje mjere to slušanje i nagovaranje, praćenje ide. Kao što sam navela, dakle, cyber robovi, cyber proletarijat, te dolazimo do tog paradoksa protesta u digitalnom dobu, to je do pitanja kako se boriti protiv tog cyber robstva. Dakle, ne možemo pobjeći od interneta i moramo, kako bi svoj doseg, svoje borbe što više proširili, borimo se putem interneta, što je opet zapravo korištenje tih metoda kolonizatora. Dakle, elektronski ili digitalni kolonijalizam javlja se 1976. godine, početkom tehnološke ere, koju obilježava brže kretanje informacija od fizičkog kretanja, a sile poput SAD-a, Japana i Njemačke stvorile su novu vrstu kolonijalizma, elektronsko. Ona se bazira na globalnom psihološkom carstvu uma koje prati i iskorištava potrošačke navike određene grupe ili više njih. Te svijet je sve više povezan i umrežen i ovisan o komunikacijskim kanalima u kibernetičkom cyber prostoru i internet stvarima koje donose mrežnu infrastrukturu gdje fizičke i virtualne stvari komuniciraju i nevidljivo su integrirane. Time što se pojavljuju nove usluge i mogućnosti interakcije, javljaju se nove mogućnosti kontrole i praćenja. Coldry i Meyers opisuju digitalni kolonijalizam kao proces koji spaja pljačkaške prakse povijesnog kolonijalizma s apstraktnim kvantifikacijskim metodama računanja, te su tako informacije terra nullis kolonijalnog doba. I dolazimo do Foucaulta, koji kulturnu povijest gledava u odnosu na moć i govori da znanost uspostavlja svoju ideologiju i vladavinu potvrđujući se tehnologijom, jer tehnološke procedure imaju posebnu moć, s obzirom na to da mogu fundamentalno izmijeniti institucije znanja i poretka, te je tako proizvodnja znanja veliki socijalni, ekonomski i politički pothvat, povezan s dominantnim odnosima moći i autoritetima kao što su korporacije, vojska, državni instituti, sveučilišta i druge važne institucije, koje su zaslužne za stvaranje reprezentacija u odnosu na realnu društvenu zbilju. Dolazimo do teme kulturnog tsunamija, koji se odnosi na medijske kuće poput Disneya, MTV-a, Netflixa, Comcasta, CNN-a, Foxa, kao i drugih i internetskih tražilica, među kojima svakako namijenjen Google, te druge tvrtke GAFA-a, to su Alphabet, Amazon, Facebook, Meta, Apple i Microsoft, koje utječu na mišljenja pojedinaca i publike širom svijeta i istiskuju druge lokalne kulturne proizvode, kao i sve jezike osim engleskog. U 3 glavna stupa digitalnog ekosistema, softveru, hardveru i mrežnoj vezi, dolazi do njihove kulturne hegemonije, te se javlja i pitanje novog elektronskog panoptikona, to jest tehnologije za stvaranje poslušnih tijela.
Stvoren je odnos u kojem siromašnije... Ljudi. Neko se čuje. A izgleda sam jutro. Stvoren je odnos u kojem siromašnije, to je manje razvijene regije, ovise o postindustrijskim društvima poput zemalja Europe, Japana te SAD-a i o uvozu komunikacijskih hardvera, inozemno proizvedenih softvera te protokola u komunikacijskim okvirima, kako navodi Medvedev. Dakle, radi se o društvenoj stratifikaciji s obzirom na pristup mrežama komunikacije, a i sve jačom digitalizacijom dolazi do algoritamske diskriminacije, primjerice pri predviđanju kriminalnih aktivnosti neke društvene skupine ili stanovnika nekog geografskog područja. Također, zbog porasta uporabe računalnih oblaka, proizvođači hardvera smanjuju kapacitete memorije diskova, te vlasnici oblaka imaju sve veću moć i kontrolu nad podacima. Uz to, neslobodni ili vlasnički softveri poput Windowsa, za razliku od Linuxa, koji je slobodan softver, zapravo su autoritarni softveri koji nameću pravila korištenja te ne dopuštaju izmjene u korisničkom iskustvu. Također, budući da multinacionalne kompanije i medijske kuće potrošače gledaju u svjetlu konzumerizma, utjecaj na njihovo kontroliranje potrošačkih navika i vrijednosti postaje osobito važan. Potrošači su drugi koji uvijek teže zadovoljenju nametnutih očekivanja te su u stalnoj nesigurnosti u vezi sa svojim identitetom. Također, televizijske kuće poput CNN-a, BBC-a ili Deutsche Welle imaju globalnu moć i određuju što će i kako svim dijelovima svijeta reprezentirati u smislu representation, darstellen. Drugima, to je drugim dijelovima svijeta, o čemu govori i Chomsky, te, na primjer, prizori iz zemalja poput Bangladeša, Pakistana i Afganistana donose uglavnom vijesti o tamošnjim nepogodama, ratovima i sl. U Hrvatskoj Nino Žegović govori da masovni mediji se pretvaraju u promotore i kreatore spektakulizirane stvarnosti, te da odražavaju, podržavaju i promoviraju globalizacijske trendove, unifikaciju kulturnih proizvoda, trendova, moda, ponašanja ukusa i neoliberalne koncepte, te da svojim izborom tema i ličnosti iz političkog i kulturnog života Hrvatske promoviraju određen trživi komercijalni vrijednosti sustava, bogatstvo i glamur, kulinarsku vrijednost i društveni status, koji zato postupno utječe na formiranje osobnog i kolektivnog svjetonazora. Sada ću se malo vratiti na postkolonijalizam. Dakle, postkolonijalna teorija bavi se učincima kolonizacije na kulture i društva, što uključuje proučavanje europskih teritorijalnih osvajanja, izgradnje i funkcioniranje europskih kolonijalnih institucija, različitih diskurzivnih operacija kolonijalnih carstava, konstrukcije subjekata kolonijalnim diskursom i otpor tih subjekata te razlikujuće odgovore na takve kurzije i njihovo istovremeno kolonijalno nasljeđe u nekadašnjim kolonijalnim društvima prije i poslije ostvarivanja nezavisnosti. Teoretičari postkolonijalizma formiraju svoje kritike baveći se problemima kulturnih razlika, društvenog autoriteta i političke diskriminacije kako bi otkrili antagonističke i ambivalentne momente unutar racionalizacije moderniteta. Također, postkolonijalna teorija podsjeća nas i na dalje postojeće neokolonijalne odnose u sadašnjosti koji čine globalno stanje. A postkolonijalizam je tako rezultat reakcije otpora kolonijalizmu i imperializmu, odnosno povezuje povijest kolonijalizam i sadašnjost imperializam.
Cilj postkolonijalne teorije je izmijeniti zapadno znanje o orijentalnom drugom, te mu je osnovna pretpostavka da intelektualne i kulturne tradicije konstruirane izvan zapada sačinjavaju znanje koje se može upotrijebiti protiv političke i kulturne hegemonije zapada. Drugim riječima, cilj je osporavanje predodžaba koje su o pokorenima stvorili kolonizatori, to jest neprimjereni globalno homogeni konstrukt drugog, što je jedino moguće ostvariti smjenom pisanja, povijesti, tradicionalnim reprezentacijskim razmišljanja i uvođenjem istinskog znanja koje u sebi ne bi imalo ugrađene političke, institucionalne i ideološke utjecaje, no to je nemoguće s obzirom da je sam jezik krajnje organiziran i šifren sustav koji koristi brojna načela da se izrazi. Što je opet vrlo slično internetu, kojima se borimo protiv digitalnog kolonijalizma. Dakle, Spivak vidi povijest kao proces epistemičkog nasljenja u smislu konstrukcije specifične reprezentacije proučavanog subjekta. I prema njoj, postkolonijalni mislioci trebali bi zaboraviti naučene teorijske i privilegirane pozicije, sklonosti i predrasude i predshvaćanja, što je prema Jungu vrlo utopijski. Nadalje, kontradiktorno svojim ciljevima, Spivak, Baba i Said preuzimaju metode i diskurs zapadnih mislilaca istražujući nezapadnjake. Dakle, Baba, na primjer, želi preimenovati postmodernost iz pozicije postkolonijalnog, ali to ne koristi, dakle, za to koristi zapadnjačke metode, tako da ne koristi diskurs trećeg svijeta. Cilj ovog poglavlja nije bio samo kritika postkolonijalne teorije, nego uvod u usporedbu metoda i narativa ovih teoretičara i onih umjetničko-aktivističkih u kontekstu digitalnog kolonijalizma. I dolazimo do Afro-Cyber Resistance pokreta. Nisam htjela generalizirati ni shvaćati počinjene i kolonizirane navodnicima u kontekstu digitalnog kolonijalizma kao jednu homogenu cijelinu, te sam se usredotočila na pokret Tabitha Rezer, čiji je cilj borba protiv zapadne nadmoći nad internetskim sadržajem i diskursu u Africi. Ona u svom članku Afro-Cyber Resistance, South African Internet Art iz 2014. tumači kako je Afrika za ostatak svijeta, to je zapad, i dalje viđena i reprezentirana kao nepoznata zemlja, mjesto fantazije i egzotičnih projekcija, krajolik u kojem dominiraju siromaštvo, bijeda, ratovi i bolesti. Ti su sadržaji često selektivni, nedostajni kontekst, te promiču stereotipe. Te analizom kolonijalnog diskursa postaje jasno da u tim reprezentacijama egzotičnim krajima prepisuju karakteristike koje se prepisuju ženama, to je većinskim ženama, da su nepoznati, iracionalni i vođeni nagonima, te se stvaraju stereotipne predstave. Riječi Hughesa Urbana, koji opisuje kolonijalističke prakse reprezentacije, mogu se povezati s ranije spomenutim suvremenim slučajem koji navodi Rezer. Dakle, u kolonijalnoj manipulaciji domorodac je često prezentiran kao negativan antitip kolonizatora, predstavljen kao divlji ili ženski, te utjelovljuje iracionalnost i nazadnost protiv koje se kolonizator bori. Ovdje dolazimo do Lacana, koji tvrdi da gledanje drugih kroz konstruirane stereotipe zapravo nije pitanje izbora, nego ljudske posvijesti, odnosno posljedica potrebe smještenog nesamostalnog ega da u odnosu na druge pronađe svoj identitet.
Glavaš zaključuje da je subjekt uvijek u sustavu u kojem postoji samo u relaciji prema onom drugom, u kojem traži potvrdu samog sebe u odnosu na drugog, tako stvara vlastiti identitet i integritet, ali i projicira vlastitu nepoželjnu stranu tog drugog. Također, govoreći o subjektu unutar kolonijalnog diskursa, važno je naglasiti kako su rod i seksualnost, osim rase, nacionalnosti i ekonomskih faktora, važni čimbenici za stvaranje kolonijalnih i postkolonijalnih identiteta. U literaturi se predodžba neeuropske žene nerijetko svodi na devijantnu ženstvenost, te neeuropska žena zapravo služi kao projekcija za sve zabranjene seksualne želje i nastavnosti bijelih Europljana i predstavlja divljinu, tjelesnost, nekontroliranu požudu. Stoga je u kolonijalnom diskursu crna žena nužno predstavlja dvostruku marginalnost i njena uloga submisivna na svakom planu. Možemo ju dakle definirati kao dvostrukog drugog. Dakle, vraćam se još malo na Rize, koja govori da Zapad kontrolira internet kao i globalnu online kulturu, te se radi o utopiji, kao što sam navela, interneta kao mjesta slobode izražavanja, gdje bi svi mogli jednako doprinijeti njegovu sadržaju i propitivati dominantne diskurse i tradicionalne forme medijske propagande. Internet ponavlja i učvršćuje stare sustave eksploatacije, te subalterni i dalje nemaju pristup komunikacijskim mrežama, centri moći govore u njihovo ime na pogrešan način, te nemaju mogućnost govoriti za sebe i tako se potvrditi kao samostalni subjekt neovisan o dominantnom diskursu. Rize navodi primjere pokušaja afrikanizacije Wikipedije, urednika časopisa Chimurenga magazin, to jest objavljivanje članaka čiji se sadržaj odnosi na afričku povijest i kulturu kako bi nadopunio informacije koje se ondje nalaze, no koji su završili odbijanjem zbog nedovoljne relevantnosti, neprimjerenog ili previše osobnog stila ili tona tih tekstova. Što bi se riječima Buržinske i Markovskog moglo objasniti da je osnovna premisa kolonijalizma s epistemološke točke gledišta to da drugost nema prava postojanja, jer ono što je nerazumljivo ugrožava postojanje razuma i shvatiti kao perpetuiranje kolonijalizma. Dakle, ovi objekti znanja, osim što povijesno nisu sudjelovali u konstrukcijama znanja, također nisu i još uvijek ne sudjeluju čak ni u konstrukciji znanja o sebi. Te je tako crnački diskurs, svojevrstan diskurs kojeg nema, obilježen s šutnjom, znači da se ono što se zapravo želi reći mora ići nekim drugim sredstvima ili naprosto potisnuti, to je prazni diskurs. S druge strane, moguće je, iako upitno, da kod koloniziranih, to je drugih, nije ni postojala želja za stvaranjem znanja o sebi ili potreba za samorazumijevanjem i autentičnošću, već je sve to postupno bio odgovor na kolonizatorsku politiku i njezin utjecaj. Fanon i bijele maske crnice. Također, Rize opisuje i druge umjetnike i grupe koji svojim dijelima sudjeluju u pokretu Cyber Resistance. To je primjerice umjetnik Bobosi Sekumi, koji govori o svom odnosu prema društvenim mrežama i njihovom značenju kao kulturnom prostorom. Te, dakle, metafore za crnačko tijelo su u doba izbijanja epidemije ebole u zapadnoj Africi navodile Godzillu, King Kong, Frankensteina i, dakle, širile paranoju i strah od crnačkog tijela većeg nego ikad. Dakle, radi se ono što sam navela da Fanon objašnjava kao šizofreno stanje koloniziranog identiteta. I tako crncu bijelačko ja predstavlja nedostižan predmet žudnje u ime kojeg on ništi svoje urođene atribute.
Takav pristup zanemaruje brojne razlike među afričkim kulturama, te tako zapravo korespondira pristupu kolonizatora, ide na ruku bijelom rasizmu, te perpetuira maniheističku bijelo-crnu suprotstavljenost, a ne ide na ruku koloniziranim narodima. Dakle, kao što se Rezer bori, dakle, putem interneta, tako su i oni stavljali, dakle, bijelu masku na crno lice. Dakle, Rezer mora putem online platformi, kao i drugi umjetnici, se boriti protiv digitalnog kolonijalizma, što stvara šizofrenost. Naravno, internet nije u potpunosti loš i stvaranje umjetničkih dijela i također njihovo izlaganje ovisi o dostupnim sredstvima dobivenima kroz potpore, što su opet većinski zapadne institucije, poput France, Goethe institut, što je opet problematično jer te institucije određuju što će biti izloženo, te da stvaranjem offline umjetničkih dijela ona ne bi doživjela takav doseg i bila prepoznata kao suvremeni pokret otpora. Dakle, zaključila sam da je kolonijalizam i dalje prisutan, no u izmijenjenom obliku. I, dakle, cilj postkolonijalističke teorije je osporiti predodžbe koje su o koloniziranima stvorili kolonizatori, to je izmijeniti neprimjerene konstrukte drugog. No, pojavio se novi oblik kolonijalizma, digitalni ili data, čija infrastruktura zapravo počiva na putanjima trgovine robljem. Dakle, ta vrsta kolonijalizma se napreduje usporedno s tehnološkim napretkom, te dolazi do pojave kapitalizma nadzora, kao i vladavine psihološkim carstvom, navikama, uvjerenjima drugih i sl. Internet se čini, to jest da je osmišljen kao mjesto koje bi svima trebalo pružiti slobodu i mogućnost izražavanja, no postoje mjesto iskorištavanja korisnika i njihovih podataka. Dakle, došlo je do promjene medija, a podjela među kolonizatorima i koloniziranima je ostala, samo na različitom teritoriju i različitim robama i sirovinama koje su okupirane i iskorištavane. Te ponovno, dakle, kolonizirani koriste diskurs i metode kolonizatora kako bi se borili i osnovati. Hvala Nikolini na zanimljivom predavanju. Je li imamo možda neko pitanja? Ova tabita Zen, ako dobro izgovaram njeno ime, gdje da nađemo tačno ima neki sajt, blog? Link, mislim, možemo kliknuti sam. Ovdje negdje je bio onaj baš video na prvom. Možemo. Treba se logirati da vidimo. Možemo kako pustiti nešto drugo. To je to.
Hello, my friend. I'm good, and you? Oh, actually, I'm not good. Yes, it's this internet thing, this Facebook thing, yes, you know. No, my friend, it's like I've posted something about the white people saying that they should give our land back, you know. Yes. And they've banned me from Facebook. Can you believe it? Something like that, I don't know. This is racism on a serious note. This is really not good. It's like they are not treating us equally. They are not treating us like human beings. Oh, my friend, you know this data thing, they really need to follow, you know. Yes, because we are wasting our money buying data instead of buying cold drink and a dress or bread or something like that, you know. Electronic colonialism is the domination and control of digital technologies by the West to maintain and expand their hegemonic power over the rest of the world. Salva warned us in 1995 when he wrote, "The West desperately needs new places to conquer. When they do not actually exist, they must be created. Enter cyberspace." Electronic colonialism is one of the many ways in which colonial domination survived after its defeat. While settler colonialism was the policy and practice of acquiring, controlling, occupying, and economically exploiting land and labor, which by the way is still the same, it's just now called capitalism, electronic colonialism seeks to influence and control the mind through the digital device. It also operates by sustaining the dependency of former colonized countries on the West by the importation of hardware, software, engineers, technicians, and information protocols. This creates a set of foreign norms, values, and expectations that alter and marginalize local cultures, languages, habits, values, and lifestyles in favor of Eurocentric knowledge. Many countries in the global south have become electronic colonies that are force-fed information generated by the Western world. Under the guise of globalization, the information... Biću ovako, ja sam tako kritički nastrojena, ali njena poenta, šta ona će da prikaže, to sve stoji. Sve vi što ste rekli da treba naravno da se skaže, treba da se skaže, ali kad ja pogledam ovaj sajt, prvo da ja moram da odzoomiram da ja išta vidim, te tehnički neke stvari, kako se zove, ovaj video i sve to malo, danas umjetnici hoće malo tako, neki meta, neki, ne znam, abstraktizam, to neće da običnoj masi ništa da objasni. Da ja nisam slušala vaše predavanje i da ja znam njenu poentu, ja bih ovo gledala kao okej, ko svaka tralala priča otprilike, bez taj neki dublji pojam Afrika i sve ovo ostalo. Gde, da li mislite da to ja što pričam ima smisla, nema smisla, da li mislite da baš treba ovako da bude apstraktnije, da li se možda gruba? Ne ulazim u umjetnički diskurs, nego mislim potpuno to što ja sad, znači putem Zooma ja sam cijelo vrijeme šizofrena jer dakle ne mogu govoriti o digitalnom kolonijalizmu, a dok tražim literaturu putem interneta i konstantno sam na tom nekom kako. Jasno. Isto pitanje, bilo nešto da se prodavaju ovi meta podaci, to je sada baš onako aktualno, to je počelo sa Facebook, prodaje moji podaci, Mark Zuckerberg me gleda kroz kameru, do sve naravno ostalo. Međutim, sad su počeli da nicaju bukvalno od nigde kao trava na livadu VPNs, znači protected, da kažem, net provideri. Da li mislite da to ima neke pogodnosti ili je to isto nešto u svom tom kontekstu? Isto dajemo podacima pa onda njima ponovo isto, samo se dodaje jedan sloj svemu tomu.
Mislim da bi svatko trebao za sebe određivati koliko će dati. Samo ta neka sloboda. Drago me se spomenuli Panama, njega se treba spomenuti. Kad su bile te priče o kao oduzimanju cyber teritorija od kolonizatora, da bi se onda širila svijest o pravoj naravi koloniziranih naroda, to bi podsjetilo na jedan dio iz Panamove knjige Prezreni na svijetu, gdje on kaže kao afrički nacionalisti ili nešto koji studira vani ne treba napisati nekakvu pjesmu o svojoj domovini da se boje protiv kolonializma, nego kultura, to je sve bitno, ali to će sve ići sa oslobođenjem. Poanta znači nije u tu, to da marksistička kritika bazi na gradnje, dakle kultura kolonizatora predstavlja kolonizirano kao nešto divlje, kao nešto što treba pokoriti, što treba civilizirati ili češće uništiti. Ali prostor borbe nije znači kulturi, prostor borbe je na terenu, znači u selima, u planinama koloniziranih zemalja. I čini mi se ovo što, kako se zove, Bezer? Ja. Čini se da pokušava tu u nadogradnji, znači mislim da je to opasno, mislim da se treba spustiti u bazu i onda sve u kulturi, što će, jer Fanon je rekao nema oslobođenja bez kulture, to se slažem, ali onda ta oslobodilačka kultura će kretati iz borbe, a ne obratno. Znači, i mislim da su u zadnjem slajdu rekli kao, sad ispratem, ja sam htjelo zapamtilo nešto, poanta postkolonizma je suprotstaviti se predodžbama i ja bih rekao, dobro je djelomično, ali to je u nadogradnji. Veća poanta je razumjeti kako imati nekakvu stvarnu, praktičnu akciju da se kolonizirane zemlje oslobode. I onda bojim se da kad pokušavamo ubaciti tako više autentičnog afričkog sadržaja u internet, ja mislim da je internet pakao. Ne u religioznom smislu, nego u arhetipalnom smislu. Internet je tonski podzemni prostor gdje slobodno možete napisati, napustite svi napad koji ulazite, jer kolega Babić je baš imao sad za simpoziju o feminizmu kako bila jedna teorija da će žene se napokon osloboditi od patrijarhalnih stavova o ženskoj tjelesnosti kroz internet, ali se ispostavilo da se nije to desilo, da je internet postao najveća platforma za širenje mizoginije. Isto možda reći za LGBT osobe i ostale pokrete, znači internet je mjesto gdje se morate napustiti svu nadu. I problem je također, internet je kanal libida, znači naše želje, mi upiremo naše želje u internet, ali to je opet nije ostvarenje želja, već je samo neko skoro pa doslovno masturbacija, znači ne postiže ništa, ali mi imamo osjećaj da dobivamo što želimo od toga. I ako sad kolonizirana osoba želi se probiti sa svojim identitetom na internetu, bojim se neće biti nikakvog realnog legitimnog usluženja. Znači, to je znači bio komentar. Pitanje koje sam htio postaviti, da li u Hrvatskoj postoji prostora za postkolonijalni diskurs i specifično za, možda se u Hrvatskoj što radite da se opiremo digitalne kolonizacije? Evo, ja sam iz Novske, tamo hoće graditi kampus za izradnju video igrica sa parama iz HDZ-a i stranih kompanija. Pitno za prijatelja. Mislim da svakako postoji, ne bih sad htjela komentirati Hrvatsku. Ja imam odgovor na to, imam pitanje jako kratak u stvari. Što se tiče postkolonijalizma i Hrvatske i općenito pregreški koje imamo u sebi, jako je uspješan primjer bio je jedna reklama, ako se ne varam, za Pipi ili za Jugoplastiku, košarkaški klub Split uglavnom gdje košarkaši jedu, ne znam, ćevape, piju pivo i onda idu na trening u stvari i baš je i promjetilo kao poslije te reklame kako su stvari
ona svidjela generalno publici, čak i u Hrvatskoj, iako stereotipizira Balkance u odnosu na zapad. To je možda dobar primjer kako su se neke inovativne predvište potpuno internalizirale i promatraju se sa simpatijama više nego sa nekim distance. Ja bih sam htjela komentirati tvoj komentar, kao mislim da uopće nije internet zlore. Mi sad ne bi mogli imati Zoom konferenciju da nema interneta. Mislim da je veći problem i to što ljudi zloupotrebljavaju tu slobodu koju imaju na internetu i to što nema nekih zakona koji će... Nema zakona u tome što ti radiš na internetu. Nema nešto što... Ne postoje kazne za zlobu. Mislim da nije internet nužno zlonit. Ne znam, mislim naravno da zapadni diskurs prevladava na internetu, ali to je samo zato što većina nerazvijenih zemalja nema ni dostupnu tehnologiju da bude dostupna. Da, dva pitanja komentara. Prvo bi bilo, pa mogli bismo povući paralelu, sada imamo u postmodernom dobu razvoj jedne digitalne tehnologije, možemo povući paralelu sa razvojem mehaničke tehnologije u modernom dobu. I kao što nas u ovom virtualnom svijetu povezuje internet, tako je moderno doba donijelo prvo prekooceanske brodove, pa i tisak i sve do industrijske revolucije željeznice. I to su sve tehnologije koje su omogućile bolje povezivanje velikih područja, što je dovelo do standardizacije kulture s jedne strane tako da imperializma, ali s druge strane otvorilo je jako puno mogućnosti i izmijenilo kulturu na jedan nepovratni način i unijelo je nestabilnost koja je dovela uostalom do buržujskih revolucija, liberalizma, kapitalizma. I je li sve tako crno ili postoji neki potencijal da neki kaos, nestabilnost proizađe i iz interneta koji bi onda otvorio i nove mogućnosti za neko novo uređenje. Na primjer, ako ne, što iskreno meni ne zvuči primamljivo, možemo se izražavati svi kako želimo, ali na primjer planska ekonomija bi pomoću razvoja računalne tehnologije puno zvuči ostvarivije. Tako da to je pitanje, ima li mjesta za to, ima li nade za razvoj nečeg totalno, apsolutno novog, što je Marks u 19. stoljeću vidio je željeznicu pa je mislio da to dovodi do kraja kapitalizma, ne dovodi, to dovodi do kraja onih feudalnih ostataka. Drugo pitanje i komentar, jeste li upoznati sa McLuhanom i njegovom perspektivom? I sada, ako ne, koje je mišljenje za one koji ne znaju, McLuhan je pisao baš o tome kako je tisak, tehnologija tiska promijenila način na koji razmišljamo i kulturu modernog doba i onda je u elektronskim medijima vidio nešto novo. To je za njega bila televizija, ali danas vidimo internet. Ima zanimljive osvrte vezano uz kulture kao što je crnjačka u Africi, ali i u SAD-u, gdje kaže tome se pripisuje nešto negativno, primitivno, ima nešto u tome, zato što na periferiji su isključeni iz tog modernog razvoja, ali onda
kako nas elektronski mediji vraćaju na neki način razmišljanja predmodernog čovjeka, tu nalaze svoje područje za izražaj, pa uostalom i u glazbi vidimo kako se snašla crnjačka kultura, koliko je utjecajna bila za glazbu. I kaže da jako je opasno kako se pokušava cijelo vrijeme opismeniti te kulture, primarno u Africi, ali na taj način se samo forsira modernizam, onaj koji je na zapadu, i guši se njihov potencijal koji imaju baš da su prilagođeni tom novom dobu koje dolazi. Imali tu nešto, imalo smisla? Ja sam jedno kratko pitanje koje mi je dosta zanimljivo. Ako se ne varam, spomenuli ste, kad ste govorili o postkolonijalnoj teoriji, da je pozadina te teorije zapravo posljedice kolonijalizma na način sebe shvaćanja stranih kolonijalnih zemalja i da je njen recimo cilj ili eksplicitna namjera dokinuti to recimo to zapadnjačenje shvaćanja sebe i tako dalje. Ono što me zanima glede toga je smatrate li da je, kako bih rekao, nedostatak pretenzije na univerzalnost te teorije, budući da se radi o teoriji koja se odnosi samo na vrlo specifičnu povijesnu situaciju i također to što nije bezinteresan po svojoj formi, ono što ima vrlo eksplicitan cilj. Smatrate li da je to štetno za njen znanstveni kredibilitet? Postoje različite pravci od postkolonijalne teorije. Ja sam ovdje dala pregled onoga što sam ja našla i baš zbog toga sam išla kritiku te teorije i ona se treba nekako odvojiti od toga što nekakav novi način, novi smjer pisanja što ne znam. Jer jezik je sam po sebi na svoje pravila i informativno. Ako mogu probati govoriti na ovo pitanje univerzalizma, mislim da ono što postkolonizam kritizira nije nužno ono što pretpostavljam imali ste na umu, da li možemo prvo imati znanstvenu teoriju koja će sagledavati stvarnost od pretpostavkom da je stvarnost inteligibilna, znači da se stvarnost može opisati nekim pojmima koji će biti dostupni svima. Druga stvar, da li ćemo tu imati, da možemo imati nekakvu sveljudsku koncepciju solidarnosti koja će voditi političku akciju, tako stvari. Pretpostavljam, to su nekakve inače zabrinutosti koje ljudi imaju oko postkolonizma. Ali koliko sam ja shvatio, postkolonizam ne kritizira ni to, ni svetljudsku solidarnost, ni znanstvenu objektivnost, nego ograničenja ustaljenog shvaćanja univerzalizma koji se ne nameće kao znanstvena objektivnost ili opće ljudstvo, sve čovještvo, ne znam, nego baš kao gdje zapad njega dolazi srcu i kaže ovo je znanost, ovo je definicija ljudskosti, ako ne spadaš u to, onda si ništa. Jel? To je to što postkolonizam kritizira. Sad znam da ima neke krajnosti koje izbiraju u totalni relativizam, ali mislim da su to više slijedi. Nisam imao teoretsku perspektivu na sofistički relativizam ili nešto tako. Samo me zanimalo stvara li recimo vrlo specifičan okvir te teorije koje su vezane za jednu vrlo specifičnu povijesnu situaciju, a ne potpuno nedostatak pretenzije da se primjeri što drugo ili da se povijesno baš
Nikolini na izlaganju. Krenut ćemo prema što